Mogu li raširiti hladnoću na oči? Moguće je proširiti hladno ogorčenje na oči, prvenstveno ako imate otvorene rane u drugim dijelovima tijela. Prijeno se obično događa kada netko dotakne drenažu s otvorene rane, a zatim trlja jednu ili obje oči. Hladno mogu se prenijeti na gotovo svako ranjivo područje kože, osobito sluznice kao što su oči, nos, usta i genitalije. Hladnočireve su uzrokovane virusom Herpes simplex 1. Virus se može širiti kontaktom s kožom ili drugim ljubljenjem kože. Mnogo puta virus će ležati uspavan u tijelu tjednima nakon infekcije, nakon čega se vrijeme može pojaviti na području prijenosa. Ponekad se ranice ne pojavljuju nekoliko mjeseci ili čak godina nakon prijenosa, iako je to malo vjerojatno. Rane su obično male i crvene boje s tekućinom boje jantara. Kada proširite hladnu ranicu na oči, u roku od nekoliko dana možete osjetiti laganu iritaciju ili peckanje. Na kraju se može pojaviti crvena kvrga na samoj očni jabučici ili na okolnoj koži ili na poklopcima. To može uzrokovati veliku količinu boli, kao i određene zdravstvene rizike. Odmah se obratite liječniku kako biste imali daljnje plikove ili rane na oku. Osim uočljive izbočine koja je općenito prisutna, kada se hladna bolest proširila na oko, također može postojati generalizirano crvenilo i nježnost, a vid može biti pogođen. Većinu vremena dugotreno oštećenje nije učinjeno jer se čireve obično smatraju štetnim. Ponekad, međutim, Širenje hladne rane na oči može uzrokovati trajno oštećenje rožnice. Iz toga razloga, bilo kakve kvržice na oku treba liječiti liječnik. Da biste izbjegli širenje hladne rane u oči, izbjegavajte dodirivanje otvorene rane. Ako morate dotaknuti hladnu ranu, temeljito operite ruke odmah nakon toga i izbjegavajte dodirivanje oči u bilo kojeg drugog dijela tijela. Ako ste zabrinuti da ste možda proširili virus, razgovarajte s liječnikom prije izbijanja epidemije. On ili ona mogu vam dati lijekove koji mogu pomoći u suzbijanju virusa kako bi spriječili erupciju hladnih rana, ili ih učinili manje teškim u prirodi ako se dogode.